tornata di Sagent Transcore è andata più come un vicino, così ci cominciamo in dijelo li prepostima prečiste djevice, znali slušati Božju riječ i svakodnevne živjeti, tebe molim. Gospodine, usliši nas. Da bi oni koji se oblače u škapular po Marijinu zagovor bili prosvjetljeni u kontemplaciji, radosti u bratstvu i revni u služenju drugima, tebe molim. Gospodine, usliši nas. Pomolim vas, se Oče sveti koji ljubiš i uveća vaš milost, čekaj se da tvoj jedino rođeni sin Isus Krist uzme naše ljudsko tijelo u krilu djevice Marije pod djelovanju Duha Svetog. Dijeli ovome svome sinovoj svojim kćeri, koji se s pobožnošću oblaču škapular obitelji blažene djevice Marije od Goreka.